Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pred vama je još jedno izdanje Kronike grada Kaštela. Evo što smo ovoga puta pripremili za vas. Kaštela su zadovoljna ovogodišnjim turističkim prometom. Slovenska umjetnica Hana Bitenc održala koncert u Kaštel Lukšiću. Početak rujna, a odavno smo premašili turističke rezultate 2019. godine. Posjetili smo grad Kaštela, a u nastavku donosimo najnoviju statistiku. Turizam cvjeta u susjednim Kaštelima. O samoj statistici ove sezone govori nam direktorica turističke zajednice grada Kaštela, gospođa Nada Mašić. Pa gospođo Mašić, jeste li vi zadovoljni kako je prošla ovogodišnja sezona? Sezona je bila fantastična, zapravo iznad svih očekivanja. Malo smo bili početkom godine svi skupa i skeptični jer smo imali onu nesretnu koronu koju smo sad već potpuno i zaboravili i o njoj više ne vodimo računa, nego vodimo računa baš o turizmu. Dakle, mi naravno, kad kažem da smo 46% viši u dolascima i 35% viši u noćenjima nego prošle godine, to je kao nekako nije nekakav dramatično neki podatak, međutim mi smo zapravo na 91% u dolascima što se tiče ove referentne 2019. godine i na 99% u noćenjima. Naime, mi smo ove godine do kraja 8. mjeseca imali cirka 90.000 dolazaka i 553.000 noćenja ostvarenih ovdje na području grada Kaštela, a 2019. je to bilo samo 558.000, znači za nekih 3-4 tisuće noćenja više nego ove godine. Zapravo, evo, moram to prokomentirati, s obzirom da smo poznati kao jako druželjubivi, jako gostoprimljivi ljudi, mislim u čitavoj Hrvatskoj, posebno ovdje kod nas u Dalmaciji, nije ni neočekivano da ovdje u Kaštelima ima jako veliki broj rodbine i prijatelja, dakle jako veliki broj gostiju koji nisu u ovim brojkama zapravo o kojima smo govorili. Evo, to je jedan način da kažem i da ima jako jedan veliki broj i nelegalnih iznajmljivača, ali evo kažem, s obzirom da smo druželjubivi, imamo i jako veliki broj i prijatelja i rodbine koji dakako da povećavaju još više ove i onako velike brojke. Naravno, i sjećam se prije same sezone, govorile smo o zanimljivim, bogatim manifestacijama ove sezone, pa kako su i one protekle, bilo je to turista i furešta na sve strane. Tako je, evo, rive, plaže, naše manifestacije, događanja, sve je to bilo puno, krcato, izvrsno posjećeno. Naše manifestacije još uvijek nisu završile, mi večeras imamo večer mažoretkinja u Kaštelnovom, već tradicionalnu, trofejne mažoretkinje grada Kaštela i njihove gošće iz svih okolnih gradova i općina, bližih i daljih, večeras imaju svoju večer, promenadu kroz Donja Kaštela i završnu večer mažoret plesa. Imamo sutra, dakle, večer folklora u Kaštelšta Filiću, to je zapravo u cijeloj županiji se održavaju dani folklora, pa je sutra na večer dan za Kaštelšta Filić na igrišću, a 4.9. je večer klapske pisme, odnosno službeno je zatvaranje kaštelanskog ljeta, isto na igrišću u Štafiliću ovdje u gradu Kaštelima. Da kako, opet to nije kraj, jer mi u ponedjeljak već imamo festival Šalše i Salse, tradicionalnu manifestaciju, isto na igrišću u Kaštelšta Filiću, bogato gastronomski, bogato latino plesovima, bogato izvođačima. Evo, svih pozivam da nam se i dalje priključe, da se družimo zajedno na svim ovim manifestacijama, a da kako i naše prijatelje i susjede iz bliskih gradova i općina, da pače, jako ste dobrodošli, i kaštelanske plaže, a i događanja u večernjem dijelu, vas upravo pozivaju da nam se priključite u Kaštelima. Evo, kao što ste rekli, svi su dobrodošli, jer je naravno, evo, do sadašnja svaka manifestacija imala poveći broj posjetitelja. Jeste li po tom pitanju zadovoljni, jesu li ti događaji bili svakome po guštu? Pa naravno da jesu, jer ljudi zapravo i biraju
ono što im se sviđa. Neko više voli klapsku pismu, neko tamburicu i mandolinu, neko operu ili operetu, neko dramske programe, neko dječje programe i mogu reći da smo zaista imali svih tih programa i za sve ukuse i da je to zaista bilo fantastično posjećeno i tako će biti i u buduće zapravo. Zapravo jer uvijek se može naći ono što nekome odgovara, a i veliki broj naših ugostitelja zapravo imaju ispred svojih ugostiteljskih objekata glazbu uživo, pa skoro svaku večer, tako da i s te strane smo se zaista svi potrudili da damo svoj maksimum i što se tiče usluge i kvalitete usluge i raznolikosti usluga za sve naše goste. Ono što primjećujemo u vašem radu i te kako potičete oblik kulturnog turizma, pa ipak evo nalazimo se ispred jednog kulturnog dobra, da to tako kažemo, ispred Vile Nike, a upravo zapravo budući ured turističke zajednice grada Kaštela. Upravo tako, mi ćemo sjedište službeno premjestiti kad se za to stvore uvjeti, zakonski, ali zapravo već koristimo prostore u Vili Niki kao turističku zajednicu grada Kaštela, iako mi imamo urede i u Vituriju, dakle info ured je i dalje ostao u prizemlju dvorca Vituri kao što je i do sada bio i info ured je u dvorcu Čipiko u Kaštel Starome, a kako da smo za sve naše stranke, naše cijenjene članove turističke zajednice na raspolaganju ovdje u Vili Niki u Kaštel Starome. Vila je iz 1909. godine, obnovljena je sredstvima Evropske unije. To je jedan veliki projekt grada Kaštela na kojem i ovom prigodom zahvaljujem i svima onima ljudima koji su radili na tom projektu. I zaista je vrijedna jedna spomenička baština i zaštićena spomenička baština, naravno. I čini mi se da će biti i u pravoj funkciji upravo turizma i svega onoga što je namijenjeno da bi bilo u toj Vili Niki. A kulturni turizam zapravo možemo reći da je i budućnost ovdje u gradu, u Kaštelima. I što to ljude prvenstveno zanima kad odluče da svoj odmor provedu u Kaštelima? Kaštele imaju zaista puno lijepih priča. Samo ime Kaštela priča o kaštelanskim dvorcima i utvrdama i cijeloj povijesti Kaštela, a naši kaštelanski dvorci su zapravo opet vezani za neko 13., 14., 15. stoljeće i dalje, zavisi koji su i kad su napravljeni, ali povijest Kaštela seže u daleku prapovijest od Mujine pećine pa na ovamo, jer je ovo područje bogato vodom, bogato plodnom zemljom, izvanrednih klimatskih prilika jer je okruženo brdima sa sjevera, odnosno sa svih strana osim sa južne strane, izvanredno prometno povezano, tako je bilo kroz cijelu povijest i zapravo je i kroz cijelu povijest upravo iz tih razloga bilo i naseljeno, tako i danas mamac za naseljavanje, mamac za mlade obitelji i dakako da imamo osim naših dvoraca i sakralne baštine puno toga za ponuditi turistima koji su tu u obilasku, a većim dijelom se o svemu tome brine Muzej grada Kaštela koji je na lokaciji upravo u dvorcu Vituri i na lokaciji u nadbiskupskom Kaštelu u Kaštelskoj čvrti. Nemojmo zaboraviti naše povijesne likove, Miljenko i Dobrila, pa je li grad Kaštela, grad ljubavi, grad zaljubljenih, je li sada već ta priča itekako dobro utemeljena? Ta priča je jako dobro zaživjela. Nije svake godine, možemo reći svakog dana potičemo sve više i više. Oni su likovi toliko zanimljivi, njihova ljubavna priča je dakako tužna, to svi znamo jer je sve to nesretno završilo, ali zapravo Kaštel Lukšić je autohtona izvorna lokacija za života Miljenka i Dobrile, života obitelji Rušinić u dvorcu Rušinac, obitelji Vituri u dvorcu Vituri, mjesta njihovog pokopa u crkvici Svetog Ivana Krstitelja, mjesta vjenčanja. Dakle, cijeli Kaštel Lukšić je jedna pozornica te nesretne ljubavne priče i osim te ljubavne priče kroz koju želimo brandirati grad Kaštela kao grad ljubavi i zaljubljenih i radi kojeg smo i postavljali srca na različitim lokacijama, ovdje upravo inspirirani tom pričom, dakle na različitim lokacijama u gradu Kaštelima. Tu je dakako i priča o kaštelanskom crljenku, što je veliki vjetar u leđa poljoprivrednoj proizvodnji, promociji, samoj prodaji crljenka kaštelanskog koji je stariji brat poznatog, priznatog i svjetski poznatog američkog Zinfandela.
zapravo daje vjetar u leđa i promociji Kaštela kao gastro destinacije, vinske destinacije. Kad se to spoji sa ovom ljubavnom pričom, onda je to ona destinacija koja može privući goste cijelu godinu. Čini mi se da ljubav i dobro vino idu zajedno i da je to nekakva dobitna kombinacija. A Kaštela kao kupališno odredište, koliko ona priča o industriji još uvijek možda ometa tu sliku grada Kaštela? Pa ne mogu reći, nažalost, ili na sreću, zavisi sa koje se strane gleda. Ta industrija je zapošljavala jako veliki broj ljudi, dakako da je to ostavilo kroz niz godina i traga na percepciju grada Kaštela kao turističkog mjesta. Naime, grad Kaštela je i za vrijeme trajanja te velike industrije bio turističko središte, znači i u bivšoj državi je bio turističko središte i imao izvanredno razvijenu turističku branšu, možemo to tako reći. Sad je to nešto sasvim drugo. Mi više industrije ne imamo. Zapravo u gradu Kaštelima, Eko Kaštelanski zaljev i cijeli taj projekt aglomeracije u vodoopskrbi i odvodnji otpadnih voda je toliko dobro već uznapredovao da možemo reći da su mjerenja čistoće mora izvanredna, a možemo isto tako reći i čistoće zraka, jer mislim, sve zapravo govori u prilog daljem razvoju Kaštela upravo kao turističke destinacije, jer po svom položaju i geografskom i klimatskom Kaštela su definitivno, po mom mišljenju, ispred Azurne obale i sa svojim potencijalima, ispred Azurne obale, ispred nekakvih drugih destinacija koje su itekako poznate i prepoznate, ali naravno na tome treba još puno raditi. Upravo tako, ostaje poziv za samo kupanje ovdje, ali i poziv s vaše strane za manifestacije koje dolaze evo i u rujnu, koje su tu u susret, krenuši od šalše i salse, što još dodati? Pa naše manifestacije u Kaštelima praktički traju cijelu godinu, jer odmah nakon šalše i salse ide opet ponovo jedan okrugli stol na temu Crljenka Kaštelanskog, to je odmah 7.9. Ide Kaštelanska jesen, ide Zimfest, koji je Kaštelanska jesen, dani kruha i zahvalnosti za plodove zemlje kroz 10. mjesec. Zimfest, znači festival Crljenka, će biti kroz 11. mjesec, a u 12. naravno idu dani adventa koji skoro 5 tjedana ovdje traju u Kaštelima i onda naravno se kreće iz početka. Naravno, poziv ostaje, dođite svi, svi su dobrodošli, a vama hvala na razgovor. Hvala i vama i još jedan put, svi su dobrodošli. U sklopu programa Kulturnog ljeta u organizaciji grada Kaštela održan je još jedan koncert klasične glazbe, ovoga puta u izvedbi mlade slovenske umjetnice Hane Bitenc. U Kaštelukšiću u sklopu programa Kulturnog ljeta u organizaciji grada Kaštela održan je još jedan koncert klasične glazbe i to u izvedbi mlade slovenske umjetnice Hane Bitenc. Hana je na klaviru odsvirala koncert pod nazivom Povratak korijenima, a ulaz je bio besplatan. Pripremila sam jedan meni jako drag klasični program, skladbe kompozitora Brahmsa, Chopina, slovenskog kompozitora Matičića i Skrjabina. Velika mi je čast biti dio Kaštelanskog kulturnog ljeta i održati koncert baš u Kaštelu, Vituriju. Vežu me drage uspomene i korijenina Kaštela, tako da velika mi je čast. Koncert Povrata korijenima probudio emocije prema Kaštelima, jer dio Hanine obitelji potječe iz Kaštel Kambelovca. Ova je slovenska umjetnica, dobitnica niza nagrada na glazbenim natjecanjima. Sad sam završila studij klavira na Muzičkoj akademiji u Ljubljani, ali često održavam koncerte u Sloveniji i u inozemstvu. Tako da. Glazbeni su planovi za blisku budućnost već tu. Sad počnem sa pedagoškim radom u jednoj školi, glazbenoj školi u Sloveniji, u Ljubljani, i dalje koncerti solo i u drugim komornim sastavama. Nastupi se nastavljaju, a grad Kaštela, grad ljubavi i grad zaljubljenih, pokazao je i status grada glazbenih emocija.
Poštovani gledatelji, bilo je to sve u ovotjednoj kronici grada Kaštela. Do sljedećeg gledanja, srdačan pozdrav! Thank you.